U ulici pjesnika Kranjčevića na stadionu NK Zagreba pred 800 gledatelja u 10. kolu Hrvatske nogometne lige sastali se NK Rijeka i NK Zagreb. Početak utakmice je pripao Riječanima, a kako je utakmica vremenski tekla, NK Zagreb igra sve bolje i bolje, te plod njihove igre su dva pogotka u mreži nogometaša Rijeke. Pa ništa, već da smo dominirali cijelu utakmicu, znači dobili smo taj gol 0-1, brzo smo se vratili i mislim da smo danas zasluženo dobili Rijeku gdje smo u svakom pogledu igre, nogometa bili bolji od Rijeke. U nogometu jednostavno dolazite kad su takve situacije, ne možete birati da je nešto optimalno, vjerojatno ne bi ni dobio priliku. A status u reprezentaciji u 21 sam se morao odreći zbog obveza u klubu. Kako vidite Zagreb dalje? Pa ja mislim da je igra bila dobra i sigurno da ćemo težiti još bolje u igri. Imamo mladu momčad, potentnu momčad i nadam se samo boljim danima. Zagrebaši su ovim preokretom pojačali Rijekinu krizu. Zagreb je malo iskoristio naše probleme, više mentalne naravi nego fizičke i da li zasluženo, da li ne pobjedio. Kakve su to mentalne? Pa dobro, imali smo problema s upravom oko financija, oko svega i sigurno se to odrazilo na našu igru. Pogotovo u igri prema naprijed je dosta mladih igrača i sigurno da im je to nabilo jedan pritisak i teško im je bilo zaigrati. Da li ste dobili plaće? Ne, dobili smo puno plaće, ali to sad nije bitno. Bitno je ono sve što se događalo kroz cijeli tjedan u klubu. Napominjem, mi smo u ovom trenutku isplatili, ajmo reći, 6 plaća i od cirka 3/4. A to što mi nemamo, nismo uspjeli isplatiti sve prethodne obveze, to je ovaj limit ove uprave. Stoji, sve to stoji i mi podržavamo predsjednika. Došlo je do nesporazuma i mi moramo pričati na terenu, ne kroz novine. I više ne želim davati izjave o tim problemima. Radili smo po teškim uvjetima cijeli tjedan i rezultiralo se to na današnjoj utakmici. Ja bih iskoristio ovu priliku da čestitam Zagrebu na pobjedi. Nadamo se da će Rijeka izaći iz svojih problema možda uz pomoć nogometnog sindikata. Ali pretpostavljam da kao i svaki sindikat da će to poduprijeti. Ne? Ali kažem, mi itekako stojimo iza toga da smo svjesni obveza koje imamo prema igračima. I to nije sporno. Ali druga stvar je da smo jedan dio kontinuiteta isplate plaća imali do sada, a drugi par rukava je to što nismo uspjeli prihvatiti, isplatiti obveze iz prethodnih razdoblja. Ja mislim da postoji jedan model, koji će vjerojatno saživjeti kroz nekoliko godina. Naime, idemo prema smanjenju lige u naredne dvije godine, a s druge strane ja očekujem da će se povećati prihodi iz TV prava. Ja mislim da bi se tu nešto moglo napraviti jer to je spasilo mnoge lige. U pravilu lige vani funkcioniraju da svaki klub negdje na 40% sebe financira iz TV prava. To je bilo jako dobro kad bi se to uspjelo ostvariti u našoj lizi. Pa dominantan je prihod u odnosu, prihod do TV prava u odnosu na prihod od ulaznica, ne u Hrvatskoj, ali vani i u ligama koje su inferiorne, recimo kao što je Austrijska liga, pa čak i recimo druga Talijanska liga je dominantni u odnosu na ulaznice. Bitno dominantni.